Ja ne brojim. Gde Buda? Gde je nas nisi? Smije se. Čekaj, pa kako ide? Gde je nas nisi? Tičica? Ajde. Gde da ne se svidi? Nasmij se je. Smio. Nemoj ga dirati. Znači nešto da pokaže uzre. Marčite u kurzu. Namjestite se. Namjestite. Kako zapašaš? Gledaj, smij se malo. Gledaj malo. Ajde, sretno živjeli, zdravo. Malo. Ilja, a gdje da smij se malo da? Ajde. Bravo, bravo. Dvije lutke. Jel može osmije? Može lutke. Ajde osmije. Bravo, ajde. Ajde. Tičica. Ajde tičica. Ajde, gdje? Pa evo. Namjestite se, ajde. Vežuj! Čekaj. Pet. Gdje nas smij se? Gdje lijepo, čekaj. Jesi joj? Namjesti se. Nasmij se. Ne namjesti da se slika. Ne nasmij se malo da. Ičica. Gotovo. Nasmijao. Jesi nasmijao? Jesam.